Od 16. do 22. studenog obilježava se Svjetski dan poduzetništva, a 19. studeni obilježava se kao Dan poduzetnica. 2008. godine u Hrvatskoj je bilo u poduzetništvu 13% žena, a danas je 30%. Na mjestima predsjednice uprava sjedi 24% žena, ističu iz Udruge poslovnih žena Krug. No, općenito žene još uvijek nisu dovoljno zastupljene u poduzetničkom svijetu, a primjetan je pad od 5% u odnosu na prošlu godinu u sektoru obrtništva. Nažalost, žene nisu ravnopravne u društvu kada se govori o plaćama. Postoje dakle jasne brojke koje pokazuju da razlike u plaći između žene i muškaraca postoje, ne samo u Hrvatskoj, postoje u cijelom svijetu, i to je nešto što mislim da je oko 16% na nivou Europe. Dakle, to je nešto, dakle govorimo o istim radnim mjestima. To je nešto što treba težiti smanjivanju te razlike, dakle dok ne dođemo do istih brojki. Žene bez pardona podijelile su danas poslovno i životno iskustvo na dva panela, od kojih je jedan dotaknuo međunarodnu karijeru uspješnih poslovnih žena, a drugi je bio posvećen ženama u medijima. Cilj projekta je bio, osim obilježavanja Svjetskog dana poduzetnica, prikazati ulogu žene u poslovnom svijetu koja jača iz dana u dan, te motivirati druge da hrabro krenu ka ostvarivanju svojih ambicija. Možda se nas ponekad nešto manje sluša, odnosno možda malo više trebamo govoriti da nas se opće čuje i počne jednako ravnomjerno percipirati, ali gledajte, ja osobno sam stava da u poduzetništvu danas, bez obzira na spol, svi imamo iste boljke, iste probleme. Osim rasprava, program Žene bez pardona uključila je i prezentaciju novih programa za poduzetnice, inicijativa za poticanje participacija žena u poslovnom svijetu, te izložbu riječke poduzetnice Maje Tomažić-Jakumatović, projekt Moja suknja. Radi se o maloj manufakturnoj proizvodnji suknji, za sada ženskih, a u planu su i muške suknje, što ćete čuti u narednoj prezentaciji. I svaka ta suknjica je jedinstvena po brošu, dakle mobilnom koji nosi, a na brošu je utkana negdje malo skrivena, malo neskrivena poruka koja je namijenjena baš za tu ženu koja je dakle vlasnica te suknje. Početi karijeru i zaplivati poduzetničkim vodama u doba kada se još uvijek kriza zaziva kao uzrok i posljedica iznimno slabog razvoja gospodarstva je ili hrabrost ili ludost. Ukoliko tome dodamo i statističke podatke prema kojima je veći udio žena u evidenciji nezaposlenih, prema kojima su niže plaćene, podzastupljene u poduzetničkim pothvatima ili na upravljačkim pozicijama, ne čudi činjenica da se žene sve teže odlučuju na ulazak u poduzetništvo.